Oni su obilježili našu prošlost. Oni obilježavaju našu sadašnjost. Oni će obilježiti našu budućnost. Još jednom pokazujete da je Hrvatska u dubini svog srca ona koja je obrazovana i ona koja nije obrazovana, ona koja je muško i ona koja je žensko, prožeta istim veličanstvenim načelom ljubavi i dostojanstva. Srijeda, 17 sati, oči u oči s našom prošlošću, sadašnjošću i budućnošću.